u tjednu kada obilježavam operaciju Oluja, željeli upravo u tom tjednu napraviti ovaj jedan veliki događaj. Imenovanju ove vojarnom prve gardijske brigade Tigrovi. Zahvalu ministru Krstičeviću na ovome danu i imenovanju ove vojarnom prve gardijske brigade. Moramo se sjetiti prvog predsjednika i vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga Republike Hrvatske, doktora Franje Tuđmana, koji je poklonio povjerenje Hrvatima iz naše domovine Hrvatske i Bosne i Hercegovine, dragovoljcima koji su stvorili prvu gardijsku brigadu. Prva gardijska brigada u potpunosti je ispunila sve zapovjedi prvog predsjednika, ispunila očekivanja hrvatskog naroda i danas je sigurno jedna od brigada sa svim ostalim brigadama Hrvatske vojske koja čini uzor za mlade naraštaje hrvatskih vojnika koji danas žive u miru sa svim ostalim građanima. Još jednom zahvaljujemo se ministru obrane, budimo ponosni i prvenstveno se uvijek prisjetimo naših poginulih suboraca, naših ranjenih suboraca, njihovih obitelji i sjetimo se, živimo danas u slobodnoj, suverenoj i samostalnoj Republici Hrvatskoj. Hvala vam, ministre. Ja bih rekao da je ovo jedna jako lijepa poveznica između legendarnih Tigrova prve gardijske brigade i današnje bojne Tigrovi. Mi smo dakle sljednica ovih legendi. Naša zadaća je malo drugačija, mi provodimo operacije diljem svijeta, ali jako smo ponosni što nosimo ime ovih legendi i naravno je velika čast da ovako jedna vojarna nosi ime Tigrova. Hvala. Ružnica Ana Antolović, vojni sam psiholog u Tigrovima, evo već mjesec dana. Evo možete reći danas kakav je vaš osjećaj biti ovdje, imenovanje u tjednu kada obilježavamo Oluju, za vas kao mladu osobu, kako je osjećaj biti danas? Velika mi je čast, jako sam ponosna. Isto tako moram istaknuti da su me Tigrovi kao postrojba jako dobro prihvatili, da se jako dobro osjećam i da vjerujem da ću u takvom okruženju kao struka moći jako, dati jako velik doprinos postrojbi. Kada slušate ove priče o Tigrovima, koliko vas su ona inspiracija? Velika su mi motivacija, naravno. Da treba biti svjestan da su na našim braniteljima, među kojima su bili i Tigrovi, a naravno i branitelji, moram spomenuti da mi je otac bio pripadnik 204. Vukovarske brigade, da su sazdani temelji naše države i da se trebamo ovakvim simboličnim danima često vraćati i često se prisjećati njih. Ogromna žrtva je plaćena za današnji mir i slobodu Hrvatskoj. Jasno da su sve postrojbe u Domovinskom ratu učinile svoj dio posla, i pričuvni, i domobranske, i policija, i specijalna policija, ali ja mislim da će se svi složiti da gardijske brigade su bile udarna snaga, da su one bile štit i ponos cijele Hrvatske. I na to svi skupa smo ponosni, ponosni smo na naše Tigrove, ja im se još jednom zahvaljujem. Drago mi je da danas Hrvatsku vojsku prožimamo simbolima i vrijednostima Domovinskog rata, a vrijednost, simbol pobjedničkog Domovinskog rata je prva gardijska brigada Tigrovi.